bar da spremite ono skupštinsku salu da ko ljudi zasjedamo. Ovdje ljudi hodaju, šetaju, pričaju, pogledajte kako izgleda. Ovo je stvarno smiješno. Govoriti kako je Republika Srpska spremna, a jučer nabavljate u vrijednosti od 16.000 maraka sofe, fotelje, da gospodin Dodik tamo u istočnom Sarajevu sjedi. 16.000 maraka. Pa kako vas nije, premijeru, i vas, predsjednici, svih vas zajedno sramota? 16.000 maraka dat za trosjed, dvosjed i fotelju, vi ovo glasate i o tom čutite. A pritom se od prosvjetnih radnika, doktora, nastavnika, učitelja, tražili odricanje od plate 5, 10, 15% i nosili ste spiskove po školama i ljudi su morali potpisivati. Uzeli se od 160 učitelja 10% od plate da biste kupili gospodinu Dodiku fotelju. Pa zar mu nije dosta traktora? Gospodine Stanivuković, ušli ste u raspravu. Krivi navod za gospodina premijera koji je rekao da smo dočekali krizu spremno. Da se borimo protiv nevidljivog protivnika. Činjenica, ako se borimo, molim vas, ako se borimo protiv nevidljivog protivnika, to ne znači da nas taj protivnik ne vidi. Pogledajte kako mi sjedimo ovdje. Hoćete da iznesem ja svoju kameru da snimim gdje ste novinare stavili? Kao u torove. Jedan na drugom sjede. Bez distance, bez svega. Okrenem se lijevo, pogledajte obezbeđenje. Svi jedni pored drugih. Glumite ovdje neki cirkus pred ljudima. Vi distanca, vi to, a na sastancima se rukujete, pravite fešte po Sarajevu. Dajte, molim vas, nemojte da glumite lažne mjere. O tom se priča. Sve ste pošteno. Što vi sekretaru pričate? Sam seku, pa ne mogu vas doći na red. Nemate mikrofon. Pričate nešto, 2,5 milijuna ste dali turističkoj organizaciji da kupi maske. Turistička organizacija. Kupili ste pokretnu bolnicu, pacijenti moraju travu oko sebe da kose, da šišaju, da uzgajaju. Pa ljudi, nije ono botanička bašta. Sram da vas bude 4,5 milijuna. Sve vam je radio srpski član predsjedništva. Predsjednice nije bilo ni u Lamincima. Nije bilo nigdje, nije bilo na televiziji. Najavljivo vanredno stanje. Čubriloviću. Vas isto nigdje nije bilo. Dodik zakazuje sjednicu, govori o vanrednom stanju, govori kad će biti ukinuto. Vi ste poniženi ovdje. Svejedno vas to ni ne interesuje. Vi ste sad u fazi da obezbijedite praunučiće, pa poslije šta bude. Pogledajte gdje sjedimo. Što nismo u Skupštini Republike Srpske? Mogli ste staviti one vizire ako mislite treba staviti. Možemo govoriti ovdje do Đurđevdana. Nemojte da nas farbate, nismo mi toliko glumi. Vi ste zreli za promjene, vi ste zreli da odete. Ovo sve što smo vidjeli, zaduženja, sve druge strane, javne nabavke, Prointer 25 miliona, radnicima se dali 15 miliona, javni nabavki se dali 90 miliona. Eko piramida inženjering, je li to sestrić gospodina Dodika? Je li on dobio za javne nabavke? Moj do moga, to je vaš do vaš. I sve isto. Hvala gospodine Stanivuković, moram da vam kažem za salu, trebalo je pročitati u